Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ovdje smo došli na Barčači gdje ćemo hraniti golubove, muvare. Moja malenkost, trenutno sad ne vidim, ali bitno je da se vidimo kako hranimo golubove na Barčači. Znači, ovdje da kako ćemo hraniti golubove. I eto, tako da se vidi na čaši gdje je najbolje u glavnom gradu Sarajevu. Znači, evo malo tu atmosfere gdje ćemo hraniti golubove. Znači, ovo se svidio ovaj video, lajkujte ga, šerujte ga, i tako da možete da pratite moje videe koje ću objavljivati. Znači, to je što se tiče od mene. Evo, sada ću još malo pustiti da gledate kako muharem hrani golubove. Lajkujte i šerujte kako vam se svidio. Veliki pozdrav u sljedećem videu.